Pozdrav, ja sam inspektor Antonio. Danas na pregledu imamo Volkswagen Passat CC iz 2013. godine sa 2.0 dizelskim motorom, DSG mjenjačem i prijeđenih 177.000 km. Od važnje opreme izdvojaju ksenon svjetla, park senzore i svjetla za maglu. Aluminijske naplatke, trenutno sa zimskim gumama. Karoseriju smo, limariju smo izmjerili sa našim uređajem za mjerenje debljine laka. Imamo stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore. Manje jedno oštećenje parkinga je na stražnjem blatobranu, te jedno ispod suzačeve kvake. Ostatak vozila u korektnom stanju. Sad ćemo prijeći na unutrašnjost. Unutrašnjost u zanimljivoj bež crnoj kombinaciji. Vozačevo sjedalo podesivo po visini. Sva 4 podizača stakla na struju. Retrovizori također električno podesivi. Imamo kožni multifunkcionalni upravljač. Tempomat se nalazi ovdje. Multimedija sa navigacijom na dodir. Sve radi, sve funkcionira. Sad ću malo pokrenuti vozilo. Na kontrolnoj ploči ne svjetla nikakve greške. Imamo automatski klima uređaj. U stražnjem dijelu unutrašnjosti također sve uredno, čisto. U prtljažnom prostoru također sve uredno, čisto. Imamo preklopnu stražnu klupu, otvor za skije. Te vozilo dolazi sa rezervnim kotačem punih dimenzija. Vozilo je dostupno na Neostar platformi, te ga možeš rezervirati putem Neostar aplikacije i vozilo dolazi uz 6-mjesečno Neostar jamstvo.